Gospodine Mateljak, načelnik ste općine Hrvatska Dubica, ratni veteran, zarobljenik srpskih logora, osnivač Hrvatske demokratske zajednice na području Hrvatske Kostajnice 90. godina. Danas ste javno pristupili ovdje i stali u svog župana, podržali za buduću predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Neću vas pitati zbog čega ste podržali, zbog čega dosadašnji predsjednik Josipović ne zaslužuje narednih 5 godina? Pa prije svega pozdrav vama i svim našim gledateljima. Zašto smo mi dali potporu Kolindi Grabar-Kitarović? Ne zbog toga što je ona samo član HDZ-a. Prvo je žena, majka, odgojiteljica, domoljubna osoba, osoba koja zna, može i hoće pokrenuti određene stvari koje predsjednik Josipović, dosadašnji predsjednik Josipović nije učinio. Nažalost, u ovoj teškoj situaciji on si nije dao snage ni volje da razgovara sa hrvatskim braniteljima na pravi način, da ne spominjemo nepjevanje himne sa braniteljima u šatoru. Nažalost, ja sam bio samo jednom u tome šatoru, došao sam se pokloniti žrtvi, znači našoj preminuloj, zapaliti svijeću, jer kao dužnosnik Hrvatske demokratske zajednice i kao općinski načelnik nisam htio doprinositi tome da netko kaže evo HDZ-ovci su gore. Ne, ja sam kao branitelj, dragovoljac od 90. godine jednostavno na tome putu, domoljubnom putu. Nažalost, očito neki ljudi u Hrvatskoj državi nisu dovoljno domoljubi u onome pravom smislu u kojem smo mi krenuli 90. za stvaranje Hrvatske države. Vidim kao bivši vojnik da bi radije da mi je vrhovni zapovjednik gospođa Kolinda Grabar-Kitarović nego Ivo Josipović. Evo na kraju što možemo poručiti sa granica Lijepe naše? Pa mogu reći u općini Hrvatska Dubica je najbolji rezultat postigla gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, 56,70% glasova. Znači to je najbolji postotak glasova na području Sisačko-moslavačke županije. Te s time pozivam sve naše stanovnike, birače da izađu na izbore, zaokruže broj 2 i daju glas pravoj osobi koja ima svoje ja.